Evo, draga braćo i sestre, s nama su jedan svećenik iz Indije i jedan đakon iz Italije koji slave s nama ovu svetu misu. A mi ulazimo polako u treći dan našega hodočašća. Prvi dan smo razmišljali o susretu sa svetim, o obraćenju. Drugi dan smo, evo, jučer razmišljali o mjestima u našem životu koja su, evo, sveta, koja događaju taj trenutak naših obnova, naših promjena. Misli obrasci su bilo Duha Svetoga, jer Duh Sveti daje jedno zajedništvo i daje, evo, jednu divnu priliku da, evo, kako Duh Sveti puše kamo hoće, tako i naš duh se razvija u bogatstvu različitosti koje čini onda jednu lijepu cjelinu gdje smo upućeni jedni na druge. A danas uzimamo svetu misu od Božjega milosrđa. Zato i nas samo Božje milosrđe može spasiti, jer smo svjesni, evo, da pravednost i pravda nisu uvijek isti i da bi se rodio novi čovjek potrebno je otpustiti staroga čovjeka zakona i da, evo, doista možemo samo kroz, evo, Božju ljubav, kroz Božju dobrotu nekako zakoračiti na taj milosni put spasenja naše duše, gdje ćemo onda i mi Bogu uzvratiti našom ljubavlju. Pa evo, neka ta prilika, ta mogućnost da i mi budemo milosredni i primimo Božje milosrđe i sve one darove koje nam On daje, neka, evo, to bude i nakana naše svete mise, koju molimo, evo, i za sebe i za sve one koje nosimo u svojim srcima. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, mi često puta želimo Bogu nametnuti svoje stavove. Mi želimo nekako da Bog bude milosrdan prema nama ili onaka prema nama kakav nama paše. A zapravo Bog je postavio određene stvari, zakone u svijet, dao je svoju riječ. Dao nam je da, evo, doista možemo njega upoznavati i otkrivati kroz Sveto pismo, ali i kroz, evo, međusobne susrete i međusobni rast gdje se mi, evo, međusobno brusimo. Pa za sve one trenutke u našim životima kada je naša duša možda okorjela, kada se možda malo duhovno uzoholimo, razbahatimo, kada jednostavno umislimo da mi možemo neke stvari postaviti svojim silama, a ne dopuštamo Duhu Svetom da kreativno sudjeluje u našem životu, zamolimo Gospodina da nam oprosti. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože vječnoga milosrđa, ti svake godine vazmenim slavljem užižeš vjeru svoga svetoga naroda. Umnoži u nama milost da sve dublje shvaćamo što je Krist koji nas je oprao, što je Duh koji nas je nanovo rodio, što je krv koja nas je otkupila po Kristu Gospodinu našemu. A sad sjednimo i poslušajmo Božju riječ. Čitanje djela apostolskih. U mnoštva onih što prigrliše vjeru, bijaše jedno srce i jedna duša. I nijedan od njih nije svojim zvao ništa
od onoga što je imao, nego im sve bijaše zajedničko. Apostoli pak velikom silom davahu svjedočanstvo o uskrsnuću gospodina Isusa i svima im se iskazivala velika naklonost. Doista, nitko među njima nije oskudijevao, jer koji su god posjedovali zemljišta ili kuće, prodavali bi ih i u tržak donosili i stavljali pred noge apostolima, a dijelilo se svakome koliko je trebao. Riječ gospodnja. Zahvaljujte gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Zahvaljujte gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova. Neka rekne dom Aronov, vječna je ljubav njegova. Svi koji se gospodina boje, neka reknu, vječna je ljubav njegova. Zahvaljujte gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Gospodnja se proslavi desnica, gospodnja me desnica uzdignu. Ne umrijeti neću, nego živjeti i kazivat ću djela gospodnja. Kaznom teškom kaznio me gospodin, ali me smrti ne preda. Zahvaljujte gospodinu, kamen što ga odbaciše graditelji, postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Ovo je dan što ga učini gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Budući da si me vidio, Toma, povjerovao si, govori gospodin, blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Gospodin s vama. Navještaj Svetog Evanđelja po Ivanu. Kada bi uvečer onoga istoga dana prvoga u sedmici, a učenici u strahu od Židova zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i kaže im: mir vama. To rekavši, pokaze im ruke i rebra i obradovaše se učenici, vidjevši gospodina. Isus im stoga ponovno reče: mir vama. Kao što mene posla Otac, i ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im: primite Duha Svetoga. Kojim otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Ali Toma, zvani Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne bijaše s njima kada dođe Isus. Govorahu mu dakle ostali učenici: vidjeli smo gospodina. On im odvrati: ako ne vidim na njegovim rukama biljeg čavala i ne stavim svoj prst u mjesto čavala, ako ne stavim svoju ruku u njegova rebra, neću vjerovati. I nakon 8 dana bijahu opet njegovi učenici unutra, a s njima i Toma. Dođe Isus kroz zatvorena vrata, stade u sredinu i reče: mir vama. Zatim će Tomi: prinesi prst svoj ovamo i pogledaj mi ruke. Prinesi ruku svoju i stavi je u rebra moja i ne budi nevjeran, nego vjeran. Odgovori mu Toma: gospodin moj i Bog moj. A reče mu Isus: budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Isus je pred svojim učenicima učinio mnoga druga čudesne znakove koje nisu zapisane u ovoj knjizi, a ovi su zapisani da vjerujete: Isus je Krist, Sin Božji, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Riječ gospodnja. Po riječima Svetog Evanđelja izbrisali se naši grijesi.
Evo, možemo sjesti na sekundu, iskoristit ću ovu gužvu malo. Pa evo, ono što bih htio reći je, evo da je slučajno Marija u Nazaretu sa susretom sa anđelom Gabrielom, evo, rekla možda ne. Neke stvari bi bile drugačije. Da je, evo, sveti Franjo drugačije odgovorio na ono što mu se dogodilo u Porciunkuli, vjerujem da bi neke stvari bile drugačije. Da su, evo, troje djece, Lucija, Franjo i Jacinta, drugačije postupili i da su se, evo, možda prepali i otišli i da nisu svjedočili hrabro u sve one izazove koje je život pred njih stavio, vjerojatno bi mnoge stvari bile drugačije. Isto to se događa i s tobom u tvom životu. Ti imaš, evo, mogućnost, evo, neke stvari reći da i na neke stvari reći ne. Dugo vremena se borim, evo, sa tim zašto je, govorimo za tomu da je nevjeran, kada je on samo želio dokaz da je to tako kako jest. A mi smo često puta kao Toma koji želimo dokaz, želimo biti sigurni da je to to. I onda sam vidio da, i razmišljao o tome da je on vidio Judu, kako je Juda prošao. Razmišljao je sigurno o Judi i on nije želio izgubiti svoju dušu. Jer duša je jedina neprolazna i vrijedna stvar u svemiru. Naše tijelo je prolazno. I kad gledam kako ljudi, evo, ovdje za pokoru drugih, evo, daju žrtvu i odriču se, koliko su mi spremni učiniti za svoje tijelo, ići liječnicima, ako treba i godinama ići na terapije da bi, evo, mogli naš, da bi naš organ možda proradio i da bi mi možda kao ljudi mogli funkcionirati, ostaje pitanje koliko sam ja spreman učiniti, evo, za svoju dušu. A zlo želi nas udaljiti upravo od Boga. I onda malo ponekad zaspeš, ponekad si umoran, ponekad radiš, ponekad imaš ovu obvezu, ponekad onu obvezu, pa je dan kratak tu, pa sam ljen ovdje, pa mi mrsko ovo, pa mi se ne da ovo. Sve su to podmetanja koje ne daju da, evo, mi do kraja, evo, kažemo da. Treba odraditi svaki posao, treba odraditi sve ono što je pred tobom. Ali ima u danu vremena i kada možemo dati, evo, Bogu onu slavu koja mu pripada. I upravo zato danas možemo razmišljati o tome kako ja odgovaram Bogu na svu njegovu ljubav koju on meni daje i na koji način ja uzvraćam njemu kroz tu ljubav koju mi je on dao, koliko znam i umijem, svako po svojoj mjeri i on svojim putu. Poštivajući upravo to bogatstvo različitosti, ostanimo koji tu takvu tišini i donesimo, evo, na oltar, evo, naše molitve, ono što leži u mom srcu, u tvom srcu, ali prvenstveno iz onoga kuta kako ja otvaram svoje srce Bogu, na koji način surađujem sa darovima Duha Svetoga. Da li smatram, evo, doista da su to što hodam, gledam, evo, razgovaram, što osjećam, što sam tu, da li shvaćam to kao milost ili kao nešto normalno? Da li su mnogi darovi koje imamo, evo, doista dar od Boga, gdje sam to ja sam svojim silama zaslužio? Evo, s tim mislima, evo, donesimo to, u tim mislima donesimo to ovdje na oltar i, evo, stavimo sve pred Gospodina da, evo, dodirne one točke koje u našem životu treba mijenjati. Molimo te, Gospodine, usliši. Za papu, biskupe, svećenike, redovnike, redovnice, za, evo, nas vjernike i sve one koje nosimo u svojim srcima, kao i za sve one izazove s kojima se u životu susrećemo, da osjetimo, evo, kako Duh Sveti puše i kako milost Božja, evo, mijenja naša srca. Molimo te. Dotakni se, evo, Gospodine, i, evo, svega onoga što nam se kao zamke postavlja ovaj svijet.
da prepoznamo evo zamke i djelovanje zloga i da se ne svojim nego Božjim silama svemu tome odupremo zajedno, molimo te. Ne dopusti, Gospodine, da promašimo ono što je promašio Jude i daj da i mi poput tome, evo doista dopustimo Gospodinu da nam progovori i da evo vjerujući njegovoj riječi, vjerujući onim njegovim djelima, evo dopuštajući da evo vjera u nama iz dana u dan raste, evo i mi otvorimo svoja srca i svoj duh, molimo te. Hvala ti, Gospodine, što si sa nama i uz nas. Hvala ti što izljevaš na nas svoje milosti, blagoslove i darove. Daj da ih polako evo spoznamo i da zajedno s tobom rastemo u slavi. Pomozi nam u tome, Gospodine, molimo te. Budi sa svim našim dragim i milim pokojnima, molimo te. Gospodine, hvala ti što nam daješ mjesta na kojima te susrećemo. Hvala ti što stavljaš svece u naše živote koji svojim primjerom svjedoče da je moguće. Daj da i mi, otvorena srca, evo koračamo zajedno tim putem svetosti, a ti nas, Gospodine, pomaži i podržavaj i nosi nas svojim rukama kada postrnemo po Kristu, Gospodinu našemu. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, molimo, Gospodine, prinose svojih vjernika. Oni su se priznanjem vjere i krštenjem na novo rodili, daj da postignu vječno blaženstvo i da nas ti mijenjaš po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama, gore srca, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanje slavimo, kad je Krist žrtva naš vazmeni jaganjac. On je naime pravi jaganjac koji oduze grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom dikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti,
zajedno govore pjesmu Tvoje slave bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, navještano, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, mjesnim biskupom Joseom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koje smo ti donijeli u ovoj svetoj misiji, koji usnuše u nadi uskrsnuće, i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blažim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo u Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Draga braćo i sestre, da možemo svoja srca otvoriti i da možemo primiti, evo, tu Božju ljubav. Bog te voli tako kakav jesi, On te stvorio, ti si ljubino njegovo dijete. Zlo je taj koji ti govori da te Bog ne voli, da nisi dostojan, da nisi vrijedan. To je zlo, jer Bog te voli kao što i majka voli svoje dijete, kao što otac voli svoje dijete. Dopusti, evo, Bogu da te zagrli, ali zagrli ga i ti. Dopusti, evo, da se tvoje srce nastoji na njegovo srce i da se upravo ta dva srca spoje i Božja ljubav preko nas razljeva, evo, svijet oko nas. S tim mislima i u tom duhu recimo zajedno: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanje daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim.
i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista, koje je kraljevstvo, slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Pružite taj znak mira i ljubavi jedni drugima. Evo jaganca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago nama koji smo pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Thank you.
Pomolimo se. Svemogući Bože, daj da pričest koju smo sada primili, evo hrani našu dušu, da nas ti, Gospodine, pratiš svojim milostima i blagoslovima, a na tom putu pratio nas i zagovor blažene Djevice Marije, kao naše nebeske majke, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama i blagoslovio nas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ostanimo i pođimo u miru.